Ulekom fil kisasi hajatun. Pogledajte ove riječi ovdje. U arapskom jeziku riječ podupire značenje, odnosno struktura riječi ponekad ide u prilog značenju. Harfovi koji su došli u riječi, oni idu u prilog značenju. Pogledajte riječ, na primjer, riječ hašin. Hašin znači nešto krupno, nešto grubo, kruto. A riječ lin znači nešto mehko. Lin, hašin. Kako riječ ide u prilog čemu? Značenju. Pogledajte ovdje. Olekum fil kisasi. Kasa. Kasa, ovdje imamo kaf i dva sada imamo. Kaf i sad, to su od hurufu listi'la. U teđvidu to se kaže hurufu listi'la. To su krupni harfovi. Husa, daktu, qidh, ti sedam harfova, oni su stalno krupni u arapskom jeziku. I kad pričaju Arapi, a našto u teđvidu, oni su krupni. Sastavljeni u riječima husa, dagtu, qiv. Ha, sa, da, gajn, ta, qaf, za. Zovu se hurufu listi'la. Isti'la znači nešto što je dignuto. Zbog toga što se jezik prilikom izgovora udara na vrh gore. A ostali harfovi su hurufu listi'la. A to je suprotno hrufa istila. Ovo su krupni harfovi, a ovi nisu. Pa Arapi kažu ka, ba, ta, a ne kažu ma, la, nego kažu la, ma. To su mekši, istanjeni, mekši harfovi za izgovoriti. Iako ovi krupni harfovi, oni su stalno krupni. Husadak, tukid su stalno krupni. Iako krupnoća varira. Ako posle njega dođe elif, to je najveći oblik krupnoće. Ako na njemu dođe fetha, to je drugi stepen. Ako dođe dama, to je treći stepen. Ako dođe kesra, to je najslabiji oblik krupnoće, ali ipak šta? Krupno, ali najniži stepen krupnoće. Ili eventualno peti stepen, ako dođe na njemu sukun, na tom krupnom harfu, onda se gleda vokal koji je prije tog harfa. Uglavnom, to su krupni harfovi husa daktu qid. I oni su došli kada je riječ kas, ha, u nekom fil kisa si, došli svi krupni harfovi. A pogledaj riječ hayat. Sve su došli harfovi istifala, hayat. I vama je u odmazdi život. Fil kisasi, krupno nešto, osjetiš težinu u tim riječima. Hayatun, vidi, hayatun. Kako je lijepa riječ došla. Nakon toga, poslije odmazde je šta lijep, život neće se praviti nered na zemlji. Pa je došla, znači, takva struktura da podržava značenje onoga o čemu se šta govori. Došlo je prvo harfovi koji su od sedam krupnije harfova, a vamo su, svi drugi mimo ti sedam su, harfovi na drugoj strani koji nisu krupni. Pa je prva riječ vezana za krupne harfove, a druga za one koji nisu šta? Krupni. O nekom fil kisasi hayatun.